Ovo je najgora stvar koju možeš učiniti za svoja leđa. Kad povučeš ramena nazad, lopatice se stisnu jedna uz drugu, a to može izazvati lančanu reakciju u tijelu. Kralježnica ima prirodne zakrivljenosti. Uvinuće u donjem dijelu leđa ili lordoza, blagu zaobljenost u srednjem dijelu ili kifoza i opet uvinuće u vratu. Kad stisneš lopatice, ravnaš srednji dio leđa, što narušava tu prirodnu zakrivljenost. Osim toga, guraš centar težišta naprijed, što dovodi do prednjeg tilta zdjelice i dodatnog pritiska na donji dio leđa. Umjesto da te ispravi, ova pozicija može stvoriti kontraefekt. Tijelo ti može postati kruto, a disanje otežano. Umjesto da forsiraš ramena nazad, fokusiraj se na vraćanje tijela u prirodnu ravnotežu. Jedna od najboljih vježbi za to je wall slide. Ova vježba pomaže postaviti rebra iznad zdjelice i vratiti prirodnu zakrivljenost kralježnice. Evo kako se radi. Stani licem prema zidu i stavi roller između zida i ruke. Polako klizi rollerom uz zid ispružujući ruku prema gore. Vrati roller natrag u početni položaj. Ponovi 10 do 15 puta po strani. Cijelo vrijeme pokušaj se što jače odgurivati s rukom od roller. Ova vježba pomoći će ti vratiti neutralniju poziciju tijela bez napetosti. A cijeli video o tome kako pravilno držati tijelo pogledaj na mom YouTube kanalu.